Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam, poštovani potpredsjedniče Svjetske banke, gospodine Milleru, poštovani izvršni direktore grupacije Svjetske banke, po prvi put u ulozi u Hrvatskoj, gospodine Davice, dobrodošli, poštovana gospođo Campanelli koja svaki dan radite na našem partnerstvu, koje evo traje već 25 godina, poštovani izaslaniče predsjednice Republike, gospodine Jurčić, poštovani ministre Marić, kolegice i kolege članice i članove vlade, poštovani bivši ministri i ministrice financija, svi vi iz svijeta financija ili poduzetništva ili akademske zajednice koji ste danas ovdje ili iz državnih institucija, sve vas lijepo pozdravljam kao i predstavnike diplomatskog zbora te naravno predstavnike medija. Biti zadnji govornik nakon ovoliko rezimea naše suradnje stavlja sasvim drugo svjetlo na govor koji sam imao, pa ću dodati samo nekoliko riječi o onome zašto smatram da je ovih 25 godina suradnje bilo izrazito bogato, kvalitetno i na korist razvoja hrvatskog gospodarstva, jačanja naših tržišnih mehanizama, provedbe projekata u javnom i u privatnom sektoru, rješavanja problema primjerice u cestarskom sektoru gdje smo našli najbolja moguća rješenja kako da visoke troškove koje su nam ovim proračunskim godinama prijetili eksponencijalnim rastom, refinanciramo na način koji te brojne izazove u financijskom smislu stavlja na jedan dugoročni, linearni i održivi način. Sve to pomoglo nam je zbog ekspertize Svjetske banke, otvorenosti svih hrvatskih vlada koje su u procesu te suradnje sudjelovale do sada, ali i onoga što je po meni najbitnije. A to je komplementarnost partnerstva sa onim što radimo kao vlada. Sa onim što je dio našega programa, sa onim što je dio nacionalnog programa reformi, programa konvergencije, naših ambicija da okončamo procese hrvatske tranzicije koja nije bila jednostavna ni u političkom pogledu, niti u gospodarskom, financijskom ili pak u izgradnji institucija. Naša vlada preuzela odgovornost 2016. u vremenu izrazito politički gledano polariziranog hrvatskog društva. Mi smo, za razliku od okolnosti koje su krasile našu političku, a možemo reći i ekonomsku situaciju 2016. poslali poruku političke otpornosti, ne samo stabilnosti. Smirili smo tenzije, fokusirali smo se na ono što je bitno za razvoj Hrvatske, na bolji život naših sugrađana, na gospodarski razvoj i poslali signal da točno znamo što radimo. Točno znamo što radimo jer znamo da nas institucije poput Svjetske banke, Europske komisije i drugih međunarodnih financijskih institucija uvijek gledaju apotekarskom vagom ili pak vrlo istančanom dioptrijom. I ta činjenica je velika zadaća za svaku vladu pa i za našu. I mi smo pristupili ovom partnerstvu na način da vidimo gdje nam je dodana vrijednost onoga što Svjetska banka zna, što njeni stručnjaci i njeno golemo iskustvo na globalnoj europskoj razini mogu učiniti danas za Hrvatsku. I zato smo razgovarajući jutros i razgovarajući u proteklih praktički 2,5 godine u više trenutaka naše suradnje, posebno na seminaru koji je tada inicirala potpredsjednica vlade, Martina Dalić, napravili jednu otvorenu, jasnu, transparentnu suradnju sa Svjetskom bankom i tražili smo kako da nam vi pomognete onome što je jedna od ključnih naših zadaća, to su provedba strukturnih reformi. Pa i danas na sastanku u vladi bili su baš svi ministri koji nose strukturne reforme u ovoj vladi. Od reforme državne uprave, pravosuđa, gospodarstva, obrazovanja, svega onoga što se odnosi, naravno, da smo i to spomenuli, zdravstvo, ravnomjernog regionalnog razvoja, smanjivanja nejednakosti. Nekada se u hrvatskoj javnosti kritičari pitaju je li neko drugi još osim vas vidi projekt Slavonija, Baranja i Srijema. Vidi ga, Svjetska banka. Svjetska banka ga vidi, Svjetska banka s nama zajedno radi na tome
kako da napravimo ključni iskorak prema onim krajevima Hrvatske koji su objektivno u najvećim poteškoćama i kojima i nacionalnim sredstvima i europskim sredstvima i kvalitetnim savjetima za projekte koji će pridonijeti demografskoj obnovi i zapošljavanju i jačanju gospodarstva u tom kraju Hrvatske kao što to radi Svjetska banka, dademo dodatni impuls. To mislim da je izrazito važno da vidimo tu komplementarnost napora Svjetske banke i onoga što radi Hrvatska. Zato smo rekli da će nas Svjetska banka i pratiti i savjetovati i nastaviti financirati projekte u Hrvatskoj. Premda smo sada članica Europske unije, polako smo na rubu u smislu kvalifikacije kao država, da li smo mi još uvijek neka vrsta korisnika onih usluga koje Svjetska banka pruža svojim partnerima. Ali upravo zato što moramo okončati određene procese, što moramo ubrzati proces konvergencije, a tu mislim i na unutarnju i na vanjsku, kad kažem da se pokušamo razvijati brže i loviti korak sa zemljama srednje i istočne Europe, koje nisu imali agresiju na Hrvatsku, kao što imala Hrvatska 90-ih, nego su i potpisivali ranije i sporazume o suradnji, i sporazume o pridruživanju, imali izravnu makrofinancijsku pomoć, tj. Injekcije proračunske u vremenu kada mi nismo imali niti evropskih fondova, niti smo imali bilo kakve institucionalne i financijske pomoći. Naša se evropska priča 90-ih svela na autonomne trgovinske povlastice, na politički angažman u različitim mirovnim pregovorima i na humanitarnu pomoć i na povremeni ad hoc politički dijalog. Puno je 10 godina. 10 godina je puno. I kada danas mjerimo naš stupanj razvoja sa onima koji nisu imali te okolnosti, onda je jasno da moramo, kao što smo rekli na našim sastancima, ubrzati taj catching up sa našim susjedima. I ta činjenica da smo mi tek negdje 2004. došli na stupanj rasta koji je bio 90. je jako bitno. Nije nikakva isprika, ali jedna činjenica realna koju moramo svi uvažiti. I to naši partneri u Svjetskoj banci znaju i vide, jer su bili tu za nas i u vremenu izgradnje i obnove ratom porušenih područja Republike Hrvatske. Bili su tu oko brojnih važnih projekata i biti će s nama u budućnosti. I zato se veselim da će ovaj novi petogodišnji program partnerstva, dakle okvir za našu suradnju, dotaknuti sve one resore, sva ona područja koja i mi želimo da budu u našem fokusu i da nam vaš savjet i vaše financiranje, tu posebno mislim i na pomoć u učinkovitijem, boljem i ja bih rekao sofisticiranijem upravljanju državnim poduzećima, gdje imate golemo komparativno iskustvo, date novi signal za naš razvoj i poticanje investicija. Naša se politika, pojednostavno rečeno, svodi na vrlo dobre uspjehe u fiskalnoj konsolidaciji. Dakle, tu smo predvidljivi i prepoznatljivi, čak i sa proračunskim viškom 2017. Nismo više tako ranjivi kao što smo bili prije, jer da jesmo, ne bismo od Europske komisije dobili opciju da izlazimo iz prekomjernih makroekonomskih neravnoteža. To znači da smo ojačali otpornost. To se pokazalo na našoj spremnosti u smislu fiskalne konsolidiranosti i kod ovih državnih jamstava koja su isplaćena za Uljanik u protekla 2 mjeseca, a da ni međunarodne, niti domaće bankarske i financijske institucije nisu digle obrvu što će biti efektiv na hrvatski proračun. Izdržali smo. Kao što smo izdržali i najveću krizu koja je prijetila i hrvatskoj ekonomiji, hrvatskoj financijskom sustavu, pa u konačnici i političkoj nestabilnosti, kada smo odvažnim pristupom riješili krizu u Agrokoru 2017. godine na način koji nije imao presedana niti u našoj ekonomskoj, pravnoj povijesti ranije sa tako velikom krizom, a niti i puno šire kada se gleda. I to predstavnici zemalja koji su tu, čak oni koji imaju najmanje možda uloženog interesa ili ekonomske ili neke druge poveznice, znaju koliko je taj uspjeh bio vrijedan i velik. I zato evo zahvaljujem još jednom potpredsjednici vlade
s tog vremena Martini Dalić na napolju koji je uložila da i ta kompanija ostane, radna mjesta ostanu, a da hrvatsko gospodarstvo ide dalje sa potrebnim vremenom da se svi akteri konsolidiraju. S vremenom ćemo vidjeti koliko su ti koraci bili važni za hrvatsku ekonomiju. To govorim zato što to je jedan od primjera da smo u fazi okončanja tranzicije. Ona nije još do kraja gotova. Da je gotova, ne bi nam se ovo bilo dogodilo prošle godine. I zato ćemo i ovo pitanje koje se odnosi na brodogradilišta rješavati vrlo obazrivo na način koji će hrvatskim poreznim obveznicima, našoj široj politici, našem interesu da Hrvatska ima brodogradnju kao industriju, ali koja je održiva, koja je kompetitivna, koja ima svoju nišu, koja nije više brodogradnja iz 80. godina u situaciji kada je primjerice 40% brodova na svijetu u ovom trenutku ili proizvedeno ili pak 45% naručeno u Kini. Tih kineskih postotaka prije 30 godina jednostavno na tim svjetskim tablicama nije bilo. I zato se moramo prilagođavati. Naša ambicija je naravno jačati naše gospodarstvo, jačati naše strukturne reforme, kvalificirati se za Europski tečajni mehanizam 2 i postupno uz potporu i odgovornost svih vas koji ste mi iz ekonomskog i financijskog sektora da budete jasni, artikulirani kada je riječ o prihvaćanju eura kao valute u Republici Hrvatskoj. Mi želimo zdravu, argumentiranu, čestu, kontinuiranu javnu raspravu. Ne želim paušalne floskule onih koji malo znaju, a paše hrvatski narod o nečemu što je naš strateški interes već godinu. Nije euro kao ambicija nastala iz prsta na nekoj kavi u vladi sada, to je bio dio naših pristupnih pregovora, to je zapisano u našem ugovoru o pristupanju, to je dio europske stečevine i to je jedna ambicija koja ima za cilj da ojača i pomogne hrvatskom gospodarstvu i uopće našem razvoju. Prema tome, u godinama koje je pred nama, ona će se poklopiti sa mandatom iduće Europske komisije i Europskog parlamenta, ta ambicija bit će i tema, ali i razlog da još više prionemo poslu kao što smo to činili do sada. Ja vjerujem da će nam Svjetska banka u tom procesu pomoći, kao što je to činila do sada, sa puno međusobnog uvažavanja i sa puno interesa da Hrvatska kroz ove partnerske programe, kroz projekte koji će se financirati, kroz korisne savjete za naše vlastite reformske napore, ostvari i, ja bih rekao, uspješan miks tog inovativnog trokuta između gospodarstva, akademske zajednice i državnih institucija, jer je to pristup koji je pokazao dobre rezultate onima koji su najrazvijeniji, onima koji su kreatori četvrte industrijske revolucije, kojima je digitalizacija refleks, kojima je inovacija obaveza i koji znaju da bez konkurentnosti svoga gospodarstva teško mogu igrati i regionalnu i europsku, a kamoli tek globalnu utakmicu. Hvala vam.